vidimo u ovako velikom broju. U prvom redu pozdravljamo načelnika općine Semenci, gospodina Grbu Lončarevića. Predsjednicu Đakovačkog sakuda, gospođu Ivanku Perković. I sve predstavnike političkog, kulturnog, sportskog i drugog života Koritne i općine Semenci. Sada bi molio predsjednicu KUD-a Vesela Šokadija Koritna, gospođu Marinu Kovač, da vam se obrati s nekoliko riječi. Poštovane dame i gospodo, dragi gosti, dragi mještani našeg sela, zahvaljujem vam što ste se odazvali u ovako velikom broju. Jako smo sretni što konačno možemo nastupiti na našoj predivnoj pozornici, koju smo dugo čekali. Također bi se željela zahvaliti svima koji su na bilo koji način pridonijeli u organizaciji ove smotre. Želim vam svima ugodnu zabavu uz naš program. Pozivam gospodina Grbu Lončarevića, načelnika, da nam se obrati s nekoliko riječi. Dobro večer, želim svima, svima vama koji ste večeras ovdje. Posebno, evo, u ime općine Semenci, pozdravljam sve sudionike današnje smotre folklora, sve vaš članove KUD-ova koji ste današnji gosti. Pozdravljam sve vas gledatelje koji ste večeras u ovoj dvorani, a i posebno, normalno, organizatore, članove KUD-a Vesela Šokadija iz Koritne. Evo, zaista mi je drago da nas je večeras ovoliko ovdje, da ćemo i večeras moći uživati u onome što su KUD-ovi, gosti i domaćini za večerašnju smotru priredili. Situacija demografska naše države, nažalost, ostavlja tragove i u našoj Slavoniji, a naša Slavonija su naša sela. Nije samo da je sve više praznih kuća, sve više je i nošnji koje nema ko obući. I zaista je onda i zadovoljstvo i prioritet da kulturno-umjetnička društva koja gaje tradiciju svoga kraja, koja se daju truda, da nas podsjete evo i na ove lijepe nošnje koje su nekad bila svakodnevica, kako Koritne, tako i svih sela odakle su današnji gosti. Nažalost, sve je manje njih i onda je lijepo kad imamo ovakve mogućnosti da nam se priredi nešto da vidimo na manifestacijama koje tokom godine naši KUD-ovi organiziraju, tako evo i KUD Vesela Šokadija večeras ovdje u Koritni. Kao što je predsjednica i rekla, evo, ja sam prije dvije godine ovdje rekao da će na godinu biti pozornica, nažalost nije bila prošla godina, ali ove godine je. Sreća evo što je numera nije dalje od ovog zida, pa neće se moći još približivati dalje, ali mislim da će ovo biti dosta. Svima vama koji ste večeras ovdje, želim da se ugodno osjećate, da se zabavite, da uživate u svemu onome što ćemo vidjeti i od ovih snaša čijih uniforme su zaista snaše, ali ispod onih snaša gdje, koliko ja vidim, ima i muškaraca. Danas je takva večer, uživajmo, svima vam želim ugodno i veselu današnju večer u Koritni na 23. smotri folklora, poklade su Milo Janje Moje. Hvala lijepa načelniku. Kaže ovako autor sljedećeg teksta. Kad se putnik namjernik zaputi iz Đakova, gdje se nekad cviće za šamije kupovalo, a snaše u metrima robu za novo robo navaljale, na istoku Đakovštine, tamo gdje sunce svoje prve zrake na široku slavonsku ravan spušta, naići će na selo koje diše isto kao i desetljećima prije. Selo gdje se tradicija ne čuva samo u mjesnom muzeju, nego na svakoj kapiji, u svakoj avliji, lenijama, šljivicima, crvenim skalinama, gdje se prva obećanja davala. Selo se zove Koritno. Predsjednik
Program koji nam slijedi večeras započinjemo sa domaćinom Kuda vesela šukadija koritna. Sa sljedećim programom, dječjim, Ajde noga za nogama, povraćanac, Pandora, Lolo moja ranče, Kaži mi kaži, Igraj kolo. Zatim slijedi skeč i pokladarac starijih članova Kuda. Potom nam slijedi odrasla skupina sa svatovcem, Aj pitaju me, Kešinačko kolo, Aj na livo, Dorata, Martinsko kolo, Šokačko kolo i Bečarac. Evo, domaćin je htio da i najavimo i kakva izgleda sprema, budući da su se jako lijepo ove večeri spremile. Što se tiče džece, kaže u štofanim suknjama, oplečkima, lapaskinjama, a dečki imaju gaće i rubinu. Odrasla skupina cure su u rokljama, žene su isto tako u rokljama, plišane jakne i plišane marame, muški su u granama čakšire i rajtozne i dakako rubine i šubara na glavi. Kako smo najavili, program tako slijedi, a mi od srca pozdravimo članove Kuda Vesela šokadija koritna.
Hvala.